Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobar vam večer. Evo nas ponovno slikom uz bazen u Savu, evo nas ponovno u sportskom parku Mladosti gdje je pred nama drugi dan plivačkog mitinga Mladost. 49. izdanje, evo tako se polako bliži kraju. Jučer smo zaista mogli uživati u odličnim utrkama, neizvjesnim utrkama. Vidjeli smo te hrvatske plivačke nade na dijelu i jučer 17 finala. Dan koje je, ajmo tako reći, obilježila mlada 14-godišnja Jana Pavelić, koju ćemo također vidjeti danas u akciji u ovoj već prvoj utrci koja je pred nama, a to je 100 metara slobodno za plivačice. Kao i jučer, jasno, i danas je sa mnom na sukomentatorskoj poziciji naš proslavljeni plivač Gordan Kožulj. Gordane, dobar vam večer. Dobro večer, evo, zadovoljstvo je ponovo biti uživo u Zagrebu na ovom 49. plivačkom međunarodnom mitingu Mladosti. Pred nama su nekoliko krasnih utrka, spomenuo si ovu prvu, a od muške konkurencije već sljedeća utrka ima onog glavnog i najjačeg plivača, to je Antonio Đaković, koji trenutno sa jučerašnjim utrkom 400 slobodno ima najvrijedniji rezultat. Tako je, jučer je Antonio Đaković isplivao rekord mitinga na 400 slobodno, vidjet ćemo ga utrci nakon ove na 200 slobodno, ali ajmo se okrenuti ovom prvom današnjem finalu, a to je 100 metara slobodno. Jana Pavelić jučer uzela 2 pobjede na 50 slobodno i 100 leptir. Na 100 leptir isplivala novi hrvatski rekord. Ovdje isto također najveći favorit za pobjedu nam je u stazi broj 4, u stazi broj 1 Marta Arko, staza broj 2 za Ulu Rožić, Mija Hren staza 3, Lea Gerard 5, Tija Princ 6, Pavla Lončarević 7 i Tina Čudina u stazi broj 8. Evo, slažem se. Jana Pavelić, koja je u stazi broj 4, već nas je navikla na izvrsne rezultate, iako ima samo 14 godina, već je seniorska rekorderka u mnogim disciplinama i glavni je favorit. Ovdje sigurno će dobru konkurenciju dati Lea Gerard, čiji najbolji rezultat je 0.55.88, znači ima potencijala da da dobru borbu za prvo mjesto. Također treba istaknuti Mija Hren, ona ima rezultat jutrošnjih kvalifikacija kao osobni rekord, što potvrđuje da je u dobroj formi. Jana Pavelić nam je u stazi broj 4, ona je vlasnica juniorskog hrvatskog rekorda koja je 55.43, vrlo blizu tome je plivala u kvalifikacijama 55.70 i ide sada odmah prema napred u stazi broj 4. Pogledajte koliko već sada prednost napravila, gotovo sekundu od ostatka ove konkurencije na 50 metara. Ovo je dobar prolaz, ovo je prolaz brže nego što bi trebalo ujutro, nego što je to ujutro plivala, znači negdje iz 55 nisko. Nadamo se i držimo fige da to tako i ostane do kraja. Njen najbolji rezultat, kao što se rekao, 55.43, a ovaj prolaz obećava da će to tu biti negdje. Iako posustaje malo pred kraj, ali nadam se da će imati snage da vidimo zadnjih 5 metara. Vidimo ulazak Pavelić 55.06 i evo nam novog juniorskog rekorda. Čestitamo, evo, izvrstan rezultat, juniorski rekord, naravno i njen osobni rekord, vrlo brzo seniorskom rekordu koji je 54.51. Također, evo, lijepi rezultat i za Leu Gerard, rekli smo 55.91, vrlo blizu svom rekordu koji je još uvijek 55.88. I treće mjesto, kao što smo predvidjeli, Mija Hren, koja je već jutros otplivala svoj osobni rekord, a ovdje ga je dodatno popravila i plivala 56.71. Ukupno je gotovo za 2 sekunde popravila svoj najbolji rezultat. Prije ovog natjecanja 58.87 je bio njen rezultat, a evo je sad na trećem mjestu sa 56.71, to je izvrstan napredak. Treća pobjeda na ovom mitingu Mladosti za mladu 14-godišnju Janu Pavelić. Zaista nadamo se da će nastaviti u tom ritmu i u budućnosti, da ćemo od nje i u onoj seniorskoj konkurenciji kada dođu ta velika natjecanja nastupit će na ovom nadolazećem svjetskom prvenstvu u 25-metarskom bazenu u Abu Dhabiju. Jana Pavelić, nadamo se da je pred njom zaista blistava jedna budućnost. Potvrđuje se da je ova 2007. godište fantastična generacija mladih plivačica. Vidjeli smo i u BiH, imaju lijepe natjecateljice i kvalitetne. Evo i Mija Hren je ovdje bila treća 2007. godište, što znači da će hrvatska reprezentacija u ovim mlađim dobnim kategorijama imati snažnu štafetnu reprezentaciju. Spomenuo je Gordan ovu utrku na 200 metara slobodno. Tu nam je, ajmo reći, možemo slobodno to reći, najveća zvijezda ovogodišnjeg mitinga Mladost, Antonio Đaković, koji je jučer briljirao u onoj utrci na 400 slobodno kada je isplivao i novi rekord mitinga. Tako je, treba istaknuti. On je, evo, hrvatskog podrijekla, inače nastupa za švicarsku reprezentaciju, nastupio je na olimpijskim igrama u Tokiju. Ove godine bio je 9. na 400 slobodno, a na ovoj utrci 200 slobodno je bio 11.
po svojoj kvaliteti ističe se u ovoj konkurenciji, ako će mu ruku na ruku biti vrlo blizu Uroš Nikolić, reprezentativac Srbije koji se nalazi u stazi broj 5. Znači staze broj 4 i staze broj 5 trebali bi biti glavni konkurenti. A već u kvalifikacijama Đaković je plivao strašan rezultat, 1.46.40, gotovo 3 sekunde brže od ostatka ove konkurencije. U stazi broj 3 nam je Robert Vukićević koji je bio dobar na 100 slobodno, a Uroš Nikolić je na 100 slobodno bio pobjednik. Pa evo imamo dva plivača, znači Antonio je na 400 slobodno pobjedio, a Uroš je pobjedio na 100, tako evo negdje na sredini ćemo vidjeti ko je bolje na 200 metara. Ovdje bih također htio istaknuti u stazi broj 2 pliva Niko Janković, plivač mladosti, danas slavi 17. rođendan, evo očekujemo dobar rezultat i lijepo je plivo 100 slobodno, mislim da je još spremni za 200, njegov najbolji rezultat na 200 slobodno je 1.48.43, da vidimo da li će moći to popraviti. Ide Đaković tamo u stazi broj 4, okret 50-32, sekundu i pol brži od Nikolića. Nikolić koji je prošle godine ovdje u Zagrebu u ovoj disciplini zauzeo 3. mjesto. Stefan Šorak koji je naplivao u stazi broj 7 je prošle godine pobjedio na 200 slobodno. Ovaj prolaz od 50 sekundi na 100 metara najavljuje izvrstan rezultat. Očigledno je Antonio Đaković u sjajnoj formi. Njegov osobni rekord u malom bazenu je 1.46, jednako kao od Uroša Nikolića. Tu su negdje bili prije ovog natjecanja. Uroš je zapravo upravo u Zrenjaninu prije 2 tjedna plivao svoj najbolji rezultat 1.46.83. Međutim, vidimo da nije ovdje ni blizu o konkurenciji, odnosno Antoniju koji pliva izvrsno i napada vjerojatno svoj najbolji rezultat. Plivaće na razini 1.43, a to je rezultat svjetske klase. I bit će to novi rekord mitinga, da vidimo s kojim vremenom za Đakovića. Da, 1.43.38. Evo nam novog rekorda mitinga u režiji ovog odličnog švicarskog plivača. Ovo je fantastičan rezultat borbe za medalje na svim velikim međunarodnim natjecanjima. Mislim da može biti zadovoljan. Ovaj rezultat na 400 slobodno jučer 3.40 i ovaj na 200 slobodno je rezultat svjetske klase. Dugo nismo vidjeli ovako kvalitetan rezultat. A stvarno, evo, sretni smo da ga imamo na ovom natjecanju. Čest je gost ovdje i u Zagrebu, tako da nas veseli ovakva kvaliteta i mislim da time podiže razinu konkurentnosti, a i mladi plivači mladosti i Primorja znaju s njim trenirati, što je velika stvar. Dakle, 1.43.38 za Antonija Đakovića. 4 sekunde brže je plivao u ovom finalnom 200 slobodno od drugoplasiranog Uroša Nikolića. Treći je završio Stefan Šorak. Stefan Šorak koji je prošle godine isplivao rekord mitinga sa 1.45.34, a evo ove godine Antonio Đaković još brže plivao za 2 sekunde i postavio novi rekord mitinga mladosti. Stvarno izvrsna utrka, kvalitetna forma. Vjerujem da će do svjetskog prvenstva koje je za nekoliko tjedana to još porasti, ali ovi stvarno rezultati najavljuju borbu za sami vrh, odnosno za medalje. Startna lista za 50 metara prsno za plivačice. Tu također imamo jednu veliku favoritkinju, a ona je također u stazi broj 4, Meri Mataja, koja je jučer bila druga na bila je prva 50 leđeno, a prva na 100 prsno. Tako je, time je najavila izvrsnu formu, plivala je osobni rekord u toj utrci. Treba istaknuti, evo jučer smo rekli da je ona i Ana Blažević imali fantastičan nastup na svjetskom kupu u Budimpešti, gdje su nakon dugo vremena, nakon Sanje Jovanović, napokon smo imali 2 cure u finalima svjetskih kupova. Jučer je najavila fantastičnu formu, a inače je oborila je svoj rekord prije 3 tjedna plivajući na memorijalu Noa Zelić u Puli. Tada je plivala 31.02. Ajmo vidjeti da li to može još malo popraviti, a pokazala je da to je u izvrsnoj formi u ovom trenutku. A jučer su ona i Ana Blažević zaista otplivale odličnu utrku do samog kraja, borile se za to prvo mjesto na 100 prsno, gdje je na kraju Meri Mataja bila brža, isplivavši novi mlađi seniorski rekord Hrvatske, odnosno i novi juniorski rekord. Tako i ovdje nema pravu konkurenciju, mislim da ovdje je za klasu bolja od ostatka ekipe. Svakako treba tu istaknuti Tiju Čudinu, čiji najbolji rezultat je 32.95 i ona će se boriti tu za drugo mjesto.
31-27 za Meri Mataju. Drugo mjesto za Tinu Čudinu, a treća je završila Sara Mihavić u stazi broj 3. I Tina i Meri bili su vrlo blizu svom najboljem rezultatu. Bila je dobra utrka. Čestitamo curama na kvalitetnoj utrci 50 metara prsno. 31.02 je hrvatski rekord na 50 prsno u vlasništvu Meri Mataje. Evo, vrlo blizu tome plivala je ovdje. Tako je, plivala je to prije gotovo 2 tjedna u Puli, tako da je u izvrsnoj formi. Vrlo blizu je bilo i sada, ali neko ostavi malo i za nadolazeće natjecanje. Prošle godine Meri Mataja je bila druga na 50 prsno. Tjaša Vozel, Slovenka, je pobjedila sa rekordom mitinga 30.93. Evo, ovdje Tjaša Vozel nije došla, ona je nastupala na nedavno završenom europskom prvenstvu u kratkom bazenu u Kazanju, pa je odlučila preskočiti ovogodišnji miting mladosti i iskoristila je to na najbolji način Meri Mataja i evo, pobjedila, upisala svoju drugu pobjedu na ovom mitingu ove godine. Sada ćemo malo vidjeti u akciji plivače što se tiče ove prsne tehnike. Stazi broj 1 Toni Vrdoljak, 2 Bartol Vukelić, staza broj 3 za Marija Zaradića, Matija Mužina nam je u stazi broj 4, Luka Kmetić 5, Ante Lučev 6, Matija Lukić 7 i Erik Hrovat u stazi broj 8. To je postava na 100 metara prsno. Evo, možemo najaviti da će borba za prva 3 odličja biti, ja mislim, između staza 4, 5 i 6. To je Matija Mužina koji jutros u kvalifikacijama otplivao svoj najbolji rezultat, osobni rekord. Potrudio se da uzme ovu stazu broj 4 i da se nametne kao glavni favorit. Pritom, bolje rezultate u smislu osobnih rekorda ima Luka Kmetić koji pliva u stazi broj 5. Njegov osobni rekord je 1.02.07. A na mitingu Jadran Grand Prix gotovo prije 3 tjedna Ante Lučev koji se nalazi u stazi broj 6 plivao je 1.02.50, znači i Luka i Ante u stazama 5 i 6 osobne rekorde imaju malo brže od staze broj 4, ali čini mi se da je Matija Mužina u izvrsnoj formi. Tu je pobjedio već na utrci 200 metara prsno, dok je na utrci 50 metara Luka Kmetić bio bolji. A sad ćemo vidjeti ko je na ovoj srednjoj utrci bolji. A mogli bi vidjeti definitivno utrku ispod 1.03, dakle u stazi broj 4 Matija Mužina, staza broj 5 za Luku Kmetića, a obratit ćemo pažnju na stazu broj 3 gdje je Mario Zaradić i spomenuo je Ante Lučeva Gordan. Prošle godine Zaradić je bio peti u je dosta jakoj konkurenciji gdje su čak 2 plivača išla ispod 1 minute, a to su Srbin Čaba Sileđi i Adnan Bey. Ovo je dobra utrka za ove naše plivače u stazama 4 i 5. Vidimo Ante Lučev je okrenuo prvi na 50, ali isto tako i na 75 metara. Odmah iza njega je Luka Kmetić. Borba je izvrsna utrka. Sva 3 plivača su tu negdje. Biće ovdje osobnih rekorda. Ovdje će se plivati na razini 1.02 pa da vidimo ko će biti sretniji i spretniji. Staza broj 6. Dakle, Lučev pobjednik, Kmetić drugi. Bravo, osobni rekord, popravio je svoj osobni rekord koji je plivao 3 tjedna za još gotovo sekundu. Evo ga, prvo mjesto sa 1.01.58, čestitamo njemu, a isto tako za drugo mjesto Luka Kmetić 1.01.75 i on je odbrojio osobni rekord. Veseli nas kad ovako vidimo naše mlade plivače da napreduju, da postaju sve konkurentniji na međunarodnoj sceni. Matija Mužina je završio treći sa 1.02.22, dakle 2 plivača su plivala ispod 1.02. I sva 3 su osobne rekorde odborili u ovoj kvalitetnoj konkurenciji, u dobrim uvjetima. Čestitamo, evo vidimo i šaka u zraku, potvrda zadovoljstva ove utrke. Odlična utrka na 100 metara prsno. Zaista možemo biti zadovoljni s onime što plivači i plivačice prezentiraju na ovogodišnjem mitingu Mladost. Gotovo svi plivači plivali su svoje osobne rekorde. Gledamo ovdje na 6. mjestu nalazi se Toni Vrdoljak, plivač dečak od 15 godina, 1.03.76. Također osobni rekord, čestitamo i njemu. Evo nam još jednom pogleda na rezultate 100 metara prsno. Lučev, Kmetić,
Evo, žao mi je da Zaradić, je da, Mužina diskvalificiran, plivao je osobni rekord, vjerojatno je došlo do udarca Delfi nogama dodatnog na okretu. Nisam čuo što je glavna sutkinja rekla, ali evo, žao mi je, ali bit će prilike, u dobroj formi. Da, Mužina je na kraju diskvalificiran, ostao bez tog trećeg mjesta. Zaradić došao na postolje. 400 metara mešovito za plivačice, iduća utrka koju ćemo pratiti. Hana Ivanković, staza 1, Marijeta Košta, staza 2, Stela Španiček 3, Marija Kardum u stazi broj 4, Sara Mihalić 5, Stela Krajnik 6, Lucija Kućan 7 i Lana Dumančić u stazi broj 8. Sve ponovno mlade plivačice. Pa je, u ovoj disciplini nije bilo jutarnjih kvalifikacija, odnosno najsporije grupe su plivale ujutro, a najbrža direktno je ušla u finale po prijavama, tako da rezultati koji su ovdje u startnoj listi zapravo su prijavljeni rezultati osobnih rekorda. Po tome je staza broj 4 bi trebala biti glavni favorit, međutim sve cure su tu negdje na razini 4.52 do 5 minuta, tako da je otvorena utrka, ne bi tu nikoga istaknuo kao glavnog favorita. A tri plivačice iz ovog finala imaju vremena ispod 5 minuta, to su staza 3, 4 i 5, dakle Stela Španiček, Marija Kardum i Sara Mihalić, ostatak ovog društva preko 5 minuta. Mihalić, Španiček, Kardum, kao što smo i prognozirali, evo na prva 3 mjesta nakon ovih prvih 50 metara. Radi se o, po mom mišljenju, najtežoj disciplini, bazenskoj disciplini, koja na neki način zahtjeva izuzetne treninge, fokus na sve 4 tehnike. Znači, očekuje se jedna spretnost, fleksibilnost u sve 4 discipline, a isto tako po svojoj karakteristikama, ajmo reći, zamora cijelo tijelo. Dok se pliva delfin, opterećena je jedna skupina mišića, zatim se plivač prebaci na leđno, opterećuje se dodatna skupina mišića, nakon toga prsno koji je sasvim drugačiji stil, opterećuje se treća skupina mišića i na kraju utrke plivač je zapravo u potpunosti mrtav. Tako da dobro plivati ovu disciplinu je karakteristika onih najkvalitetnijih svjetskih plivača. Sjetimo se Michael Phelpsa koji je dominirao ovoj disciplini, a on je bio poznat kao jedan od najžešćih radnika, oni koji su najviše trenirali, upravo takvi zapravo plivaju ovu disciplinu i na neki način na ovoj disciplini se čeliče plivači. A što se tiče malog bazena, spomenuo si Michael Phelps koji je definitivno bio kralj u 50-metarskom. Ryan Lochte je jedan od plivača koji je, ajmo reći, osvojio brdo medalja što se tiče ovog malog bazena. Staza 3, 4 5 potpuno izjednačene tamo u toj borbi za pobjedu na 400 metara je mješovito. Marija Kardum, ona nam je u stazi broj 4, ona je pobjedila prošle godine u ovoj disciplini sa 4.55.81, članica plivačkog kluba Šibenik. Stela Španiček bila je 3. prošle godine. Pa evo, jedna zanimljivost u ovoj disciplini još uvijek je juniorski rekord, najstariji juniorski rekord u hrvatskom plivanju iz 1988. godine drži Ana Marija Petričević. To je jedan od rijetkih rekorda još tamo, da je opće iz 80-ih, a gotovo da i nema ni iz 90-ih više nekakvih rekorda. Ovdje još uvijek Ana Marija Petričević iz 88. drži juniorski rekord s rezultatom 4.42.09, što je definitivno brže nego što će ove plivačice ovdje odsplivati, jer je to bio tada u tom trenutku ne samo juniorski kvalitetan rezultat u međunarodnom kontekstu, nego je to bio stvarno i seniorski rekord i vrlo konkurentan rezultat da se ulazilo u finale svjetskih prvenstava s tim rezultatima. Hrvatski rekord isplivala je 2015. Ana Radić 4.40.30. Seniorski, tako je. Odvojila se sada tamo u stazi broj 5. Mihalić, napravila veliku prednost u ovom prsnom stilu. Ovo je jako velika prednost i gotovo je osigurala prvo mjesto. Gledat ćemo samo kakav će rezultat na kraju utrke biti. A veliku borbu za drugo mjesto vode stazi 3 i 4. Stela Španiček i Marija Kardum. Ulazimo u posljednjih 100 metara, dakle ide nam sada slobodni stil, 3.41.16 okret je na 300 metara za vodeću Saru Mihalić. Sara Mihalić inače nastupa za Olimp iz Ljubljane, znači slovenska reprezentativka u mlađim dobnim kategorijama.
4.55.81 plivala je Marija Kardum prošle godine za pobjedu. Ovdje je okret na 350, 4.15.16 i ovo će biti možda i utrka ispod 4.50. To će tu biti negdje na granici od 4.50, znači svakako rezultat će biti bolji od pobjednice, od prošlogodišnje pobjednice. Ali veliku prednost je zaista napravila u onom prsnom stilu. I Slovenka, da. Tehnički je sve 4 stila ili tehnike otplivala bolje od ostalih kolegica i zasluženo ulazi u cilj kao prva. I da, to je ispod 4.50, 4.48, 23 za Mihalić. Drugo mjesto na kraju za stazu broj 3 gdje je Stela Španiček. A kao treća je završila Stela Krajnik. Nažalost, Marija Kardum je nešto sporije plivala nego što je to ranije i vjerujem da ona u sebi ima bolji rezultat, evo nije bio jednostavno njen dan. Da, preko 5 minuta plivala je Marija Kardum, 5.01.00 na kraju dovoljno za 5. mjesto. Dakle, Sara Mihalić pobjednica na 400 mješovito, drugo mjesto za Stelu Španiček, treća Stela Krajnik, Hana Ivanković četvrta, Marija Kardum peta, šesta je završila Marijeta Košta, Lucija Kućan sedma i kao posljednja osma u ovom finalu doplivala je Lana Dumančić. Pred nama je sad jedno proglašenje na utrci 100 metara slobodno za plivačice, a isto tako nakon toga za plivači 200 metara slobodno proglašenje. Evo tog proglašenja. Dakle, na 100 metara slobodno Mija Hren završila je treća s rezultatom 56.71. Rekli smo, to je otplivala svoj osobni rekord i baš je puno popravila, vidimo zadovoljstvo i smiješak na licu. 2007. godište, dakle samo 14 godina. 17 godina ima drugoplasirana na 100 slobodno Lea Gerard. Spustila se ispod 56 sekundi, 55.91 bilo je njeno vrijeme u ovom finalu. Jana Pavelić je prva, evo Mija nije došla do proglašenja, možda je negdje zapila u rasplivavanju ili možda čak imamo ovdje i službenu antidoping agenciju koja testira naše plivače, međunarodne plivače na ovom mitingu. Ne bi se začudio da su i nju izvukli pa se malo zadržala na davanju uzorka. Jana Pavelić 55.06, novi juniorski rekord Hrvatske, treća pobjeda na ovogodišnjem mitingu Mladost za ovu fenomenalnu mladu plivačicu iz plivačkog kluba Olimp iz Zaboka. Tako, iako plivaju za Zabok, zapravo treniraju u Tuhelskim toplicama, u bazenu u sklopu Tuhelskih toplica, tamo imaju 25-metarski bazen. Svakako nedostaje vjerojatno i 50-metarski bazen da tijekom sezone, ali za sada ona to izvrsno odrađuje. Ostaćemo još malo na ovoj našoj poziciji za dodjelu odličja. Spratit ćemo i najbolje na 200 metara slobodno. To su Antonio Đaković, Uroš Nikolić i Stefan Šorak. Đaković sjajno pliva u toj utrci, 1.43.38, rekord mitinga na 200 slobodno, jučer plivao rekord mitinga na 400 slobodno. Pričao je Gordon o tom njegovom sjajnom plivanju i jedna odlična uvertira za nadolazeće svjetsko prvenstvo u Abu Dhabiju. On je upravo najveća zvijezda ovog mitinga svojim rezultatima koji su sam svjetski vrh. On doslovno treba malo popraviti, borit će se za medalju na svjetskom prvenstvu. Ovi rezultati stvarno obećaju borbu za najveće rezultate i sigurno ova utrka na 200 slobodno kao jučerašnja na 400 slobodno spadaju u sam vrh ovog natjecanja i bit će proglašen za najuspješnijeg ili najkvalitetnijeg plivača. Prijavljeno vrijeme koje je imao Antonio Đaković prije dolaska ovdje u Zagreb bilo 1.46.40. U finalu plivao tih sjajnih 1.43.38, dakle 3 sekunde brže od tog svog najboljeg osobnog rezultata i ovdje je pomeo konkurenciju na 200
metara slobodno. Idemo mi dalje, vraćamo se ponovno utrkama. 100 metara leptir finale koje je pred nama konkurenciji plivača. Robert Đukić, Borna Kišasondi, Jaka Pušnik, Michel Brassard, Vili Sivec, Niko Janković, Nikola Čaleta i Dominik Habazin. To su finalisti na 100 metara leptir. Jučer smo gledali dvije leptir utrke. Borna Kišasondi je pobjedio na 50 metara leptir, a Michel Brassard na 200 metara. Evo ga, opet sad ćemo vidjeti ko će imati više ili snage ili izdržljivosti na ovoj utrci. Možda laganu prednost i vjerojatno i potvrda jutarnjih dobrih kvalifikacija. Možda lagani favorit je upravo u stazi broj 4 Michel Brassard iz Jug Dubrovnik, pliva za Jug Dubrovnik. Ovo na slici trenutno je Vili Sivac, ne treba i njega zaboraviti, on je u stazi broj 5. Vili Sivec prošle godine je bio 7. na 100 metara leptir sa 55-15. Đurđe Matić je pobjedio tom finalu. Filip Zelić, koji ne pliva ove godine na mitingu Mladost, bio je drugi, a Jovan Lekić treći. Borna Kišasondi nije uspio ući u finale. Čini mi se da je Borna Kišasondi trenutno vodeći. Rekao sam, pobjedio jučer na 50 delfin, potvrdio da ima tu eksplozivnost. Da li ima dovoljno izdržljivosti da tako i zadrži sljedećih 50 metara, to ćemo vidjeti. Vjerujem da staze 4 i 5 u tom kontekstu možda imaju nešto više kvalitete, s obzirom da su 200 metara bolje otplivali. Ali dobro plivaju u stazi broj 8 Dominik Habazin. Ali sada ide prema naprijed staza broj 4 gdje nam je Michel Brassard i staza broj... Da vidimo na kraju. Da, Brassard na kraju najbrži sa 54-42. Sivec drugi, Janković treći, Kišasondi završio kao četvrti. Čestitamo svima, posebno evo vidjeli smo da je na trećem mjestu bio Niko Janković. Plivo je 200 slobodno na početku ovog programa, ovo je njegova druga utrka, izvrsno je otplivao 55-12. Danas mu je 17. rođendan i evo priuštio se najljepši poklon koji mogu zaželjeti. Treće mjesto na ovako jednom lijepom i jakom međunarodnom mitingu. 54-42, vrijeme pobjednika Michela Brassara. On i Vili Sivec jedini išli ispod 55 sekundi u ovom finalu na 100 metara leptir. Treći spomenuti Niko Janković, evo kojem šaljemo čestitke povodom njegovog rođena. I njegov brat Teo također pliva ovdje, nije ušao u finale, evo braća su blizanci pa oba dvojice čestitamo. A svakako i Michel Brassard za Jug Dubrovnik, još jedna zlatna medalja, pobjedio na 200 leptir, evo ga sad i na 100 leptir. Jaka muška ekipa Juga Dubrovnika je na ovom natjecanju. Stotinu metara leđno za plivačice. Ovo su finalistice u ovoj disciplini. Najveće favoritkinje su staza broj 4 i 5. Jasno Mihaela Vještica i Martina Andrašek. Mihaela Vještica koja je bila jučer treća na 200 leđno. Lucijana Lukšić koja je pobjedila jučer na 200 leđno nam je u stazi broj 6. Rekao bi prije svega da Martina Andrašek u stazi broj 5 je glavna favoritkinja. Njeni najbolji rezultat iznosi 1.01.27. Znači čak se i mogla lijepo štediti u jutarnjim kvalifikacijama, sačuvati nešto malo više snage. Evo, pritom Mihaela Vještica u stazi broj 4 bi trebala biti u borbi za srebro, a spomenuo se Lucijanu Lukšić koja je pobjedila na 200 metara leđno. Sjetimo se, jučer je plivala tu utrku na način da je drugu dionicu utrke, znači drugu stotku, otplivala bolje nego prvu i to pokazuju karakteristike da je ipak možda 200 metara leži bolje nego 100, ali evo, pogledat ćemo kako će se nositi s konkurencijom. Četvrta je bila prošle godine ovdje u Zagrebu Lucijana Lukšić. Mihaela Vještica bila je druga. Janja Šegel je pobjedila uvjerljivo u toj utrci na 100 metara leđno. I odmah idu prema naprijed staza broj 4 i 5. Kao što smo i predvidjeli, Martina Andrašek vodi, prolaz je 29.79, to je dobar prolaz, ali odmah iza nje su odmah i Martina, odnosno Lucijana i Mihaela.
u 25-metarskim bazenima do izražaja stvarno dolaze ovi okreti koja zapravo Martina najbolje radi i time tu u toj dijelu utrke najviše napravi razliku. Kasnije ove druge cure malo uhvate, ali evo zadržala je tu prednost i ulazi kao prva. Andrašek prva sa 1.01.80, Vještica druga 1.02.30, kao treća je doplivala Lucijana Lukšić 1.03.02. Evo ga, možemo potvrditi, Martina je odradila ono što je trebala odraditi, bila je glavni favorit, nije otplivala osobni rekord, ali vrlo blizu, međutim i Mihaela i Lucijana koji su bile druge i treće, otplivale su svoje osobne rekorde i mislim da sa time mogu biti zadovoljni i što više vrlo sretne. Evo gledamo ove kadrove. Tehnički vrlo dobro je to otplivala, mirna glava, vrlo hidrodinamički položena, dobar ritam i ono što je napravila najbolje od svih plivačica u ovoj grupi, to su taj start i okret i onaj dio podvodnog plivanja gdje je izdominirala konkurenciju i onda samo zadržala taj razmak u plivačkom dijelu utrke. Pritom svakako treba tu istaknuti Lucijanu Lukšić koja je 2007. godište osvojila ovdje treće mjesto s rezultatom 1.03.02, stvarno još jednom ta generacija mladih plivačica stvarno obećava. Ima puno prostora za napredak, vidimo dosta tehničkih nedostataka, ali preduvjeti su tu visoka, vitka, lijepo leži na vodi, dobro pluta, ima stvarno veliki potencijal i samo s njom treba nastaviti raditi. Ona trenira u Splitskom Grdelinu. Sprinterska utrka, 50 metara leđno je ono što nas očekuje iduće konkurenciji plivača. Matija Jurvan Kovačić, Josip Papić Maslać, Vito Polanščak, Bruno Šarić, Toni Dragoja, Borna Kiša Sondi ponovno u bazenu, Dominik Matijašević i Karlo Grabić. Jutros je samo staza broj 4, Bruno Šarić je otišao ispod 26 sekundi, plivao je 25.83 i zasluženo ušao kao prvo. Ovdje treba istaknuti u stazi broj 2, odnosno u stazi broj 3 nalazi se Vito Pološčak koji jutros otplivao novi kadetski rekord Hrvatske s rezultatom 26.56. On je plivač 2007. godište, znači 14 godina novim kadetskim rekordom. Odradio je sjajnu utrku, da vidimo da li će moći to ponoviti. Kiša Sondi prošle godine je bio treći, Tkališević pobjedio sa 25.83, spomenuo je Gordan, jedino je Bruno Šarić u stazi broj 4 kvalifikacijama išao ispod 26 sekundi, plivao je 25.83, vrlo blizu tome bio i Toni Dragoja, 26.04, ide tamo naravno prema napred, staza broj 5. Staza broj 5, Toni Dragoja ipak će tu pobjediti, otplivač izvrsnih 25 i 27. Sjajna utrka za Tonija Dragoju. Sjajna utrka za prva tri plivača, evo pritom treba istaknuti, eto, Vito Pološčak je otplivao isto tako, osvojio je treće mjesto u seniorskoj konkurenciji, sa 14 godina doći ovdje i uzeti brončanu medalju i popravio je još, evo ga i spiker to govori, 26-25 novi kadetski rekord Hrvatske. Pljesak ovdje za mladog Vitu Polanščaka. Bruno Šarić je bio drugi s 25.82, dakle gotovo identičan rezultat koji je plivao i u kvalifikacijama jutros. Stotinku brže plivao je Bruno Šarić za to drugo mjesto, a Toni Dragoja s ovih 25.27 odnio pobjedu na 50 metara leđno. Izvrsna utrka, evo i rezultata na ekranu. Plivali su, cijela ekipa je plivala brže nego prošle godine. Ove godine znači napravljen je jedan dodatan iskorak. Osim ovog najboljeg rezultata i evo imamo mladog plivača koji je napravio također jedan dobar rezultat, novi hrvatski kadetski rekord 26-25. ...200 metara leptir, evo nam Amine Kajtaz u stazi broj 4, jučer smo je vidjeli već ovdje u akciji, definitivno najveći favorit i kada vidimo njeno vrijeme u odnosu na ovu konkurenciju, mislim da ovdje možemo reći sa 100% sigurnošću da će ona ovdje pobjediti na 200 metara leptir.
Je, bosansko-hercegovačka reprezentativka Amina Kajtaz, Mostarka sa evo, sad već jednom stalnom adresom u Zagrebu, pliva ovdje za zagrebačku mladost. Daleko je najjače u ovoj konkurenciji, ide svakako odraditi ovu utrku najbolje što može, kažemo, nema boljeg treninga od kvalitetne utrke i siguran sam da će dati sve od sebe. Inače u ovoj disciplini ima veliku konkurenciju upravo u Mostaru i u Bosni i Hercegovini. Lana Pudar bila je finalistica europskih i svjetskih prvenstava u ovoj disciplini, oborila je Eminine sve rekorde u tome i stvarno može se reći da Amina ima stvarno tu jednu dobru i konkurentnicu i reprezentativku suradnicu, pa mogu računati na zajedničke dobre treninge. Da, Lane Pudar nema ove godine, nažalost preskočila je miting mladost. Lana Pudar koja je prošle godine bila druga, pobjedila je Amina Kajtaz i to uvjerljivo, 6 sekundi brže plivala, ali veliki napredak u odnosu na prošlu godinu napravila je Lana Pudar koja je bila peta u ovoj disciplini na Europskom prvenstvu u Kazanju koje je završeno prije nekoliko dana. Evo već je sad napravila ogromnu prednost u odnosu na ostatak konkurencije u ovom finalu na 200 metara leptir u stazi broj 4 Amina Kajtaz. Jutro se već plivala jako, bez obzira na to što nema konkurenciju, plivala je izvrsnu utrku, plivala je 2.13, što je stvarno dobar rezultat, nije se nimalo štedila, koristi ovaj miting da otpliva što više kvalitetnih utrka i pripremi se za nadolazeće svjetsko prvenstvo. A veliku borbu gledat ćemo tamo za drugo mjesto koju će voditi staza 5, staza 3, staza 6 gdje su Primc, Hrsto i Pezelj, a još su tu vrlo blizu i staza broj 2 Lena Fortuna. Amina Kajtaz na 100 metara je krenula 1.01 što je izuzetno brz prolaz. Inače treba se samo sjetiti da je jučer na 100 leptir u individualnoj utrci odplivala minutu. Znači samo sekundu je plivala sporije sad u prolazu. Neće joj biti lako završiti u tom ritmu utrke. Vidimo da je malo zavisla i se skratio, da su se mišići pomalo izgrčili. Ali ide svom snagom, ide odraditi kvalitetno, maksimalno se zakiseliti, naučiti tijelo da se bori u takvim uvjetima, dati sve od sebe. 2.09.38 rekord je mitinga mladost MC Kovač, Mađarici koja je to plivala 2007. Da vidimo može li to možda i srušiti Amina Kajtaz, mislim da ne, a dosta se potrošila. Biće izvrstan rezultat, nadao sam se ispod 2.10, ali evo i 2.10.14 je izvrstan rezultat. Može biti jako zadovoljna, hrabro je to otplivala i otišla je stvarno ritmom koji kad se odmori, kad bude u vrhuncu svoje forme će moći bolje vratiti. 1.01 je izvrstan prolaz sa nešto malo svježine u ovim zadnjih tjedana. Mislim da to može još bolje vratiti i da će taj rezultat biti na razini 2.08. Drugo mjesto za Slovenku Tiju Primc, treća je završila Iva Hrsto. Veliku borbu njih dvije vodile su za to drugo mjesto i na kraju je Slovenka bila brža 30 stotinki. Smješak ovdje na licu Amine Kajtaz koja se vidno potrošila u ovoj utrci. Jako dobro je otvorila tu utrku, držala tamo ispod tog rekorda mitinga. Vrijeme je na 150 metara, a onda ipak ovih drugih završnih 50 metara ipak pala, potrošila se i plivala ovih 2.10.14. Evo, poštovani gledatelji, ovom utrkom zaključit ćemo naše druženje za 49. izdanje plivačkog mitinga Mladost. U ova 2 dana zaista smo vidjeli velike plivačke nade što iz Hrvatske, što iz ovih naših susjednih zemalja i zaista možemo biti zadovoljni onim što smo gledali ovdje. Gordan, evo kada podvučemo crtu, nekakav rezime. Bilo je nekoliko sjajnih utrka. Antonio Đaković prije svega najveća zvijezda ovog natjecanja s rezultatima koju najavljuju borbu za medalje na svjetskom prvenstvu. Stvarno je čast imati njega i bilo je uživancija gledati ove utrke. Također nekoliko mladih plivača, vidimo i u muškoj i ženskoj kategoriji imamo sjajnu generaciju 2007. godište. To su plivači koji su sad kadeti, odnosno od kadeta do mlađih juniora. To je veliki zalog za hrvatsko plivanje, trebamo to njegovati, trebamo im pružiti šansu i maksimalne uvjete. Da, vidjeli smo tu mladu Janu Pavelić, vidjeli smo Meri Mataju, upoznali smo neke nove i plivače i zaista još jednom se ovaj miting mladosti pokazao kao odlična, ajmo reći to, odskočna daska da upoznamo te neke nove plivače i plivačice ovako u našem prijenosu.
Iduće godine 50. izdanje, jubilarno 50. izdanje. Možemo li možda očekivati još jači miting mladosti? Svakako da hoćemo, iz nekoliko razloga. Prvo, ova godina je specifična, kako u 2020. nije bilo natjecanja zbog korone i lockdowna, toliko su se oni se onda prebacili svi na 2001. Pa neki od najvećih zvijezda ili međunarodno priznatih plivača nisu došli jer je bilo onako zgusnuti raspored. Vjerujem da do sljedeće godine stvari će sjesti na svoje mjesto i ovaj miting će ponovo biti najjači regionalni miting i mjesto isplivavanja normi za mnoga velika natjecanja koja slijede. Evo još jednom pogleda na ovo finale na 200 metara leptir, dakle Kajtas prva, Prims druga, Iva Hrsto treća. Poštovani gledatelji, bogata plivačka godina je ovo 2021. U 5. mjesecu imali smo Europsko prvenstvo u velikom bazenu u Budimpešti, nakon toga Olimpijske igre, nedavno završeno Europsko prvenstvo u malom bazenu u Kazanju, početkom prosinca na rasporedu je svjetsko prvenstvo u 25-metarskom bazenu u Abu Dhabiju. To ćete također moći pratiti u programu Hrvatske televizije. Ovim zaključujemo naše druženje što se tiče 49. izdanja plivačkog mitinga Mladost. Gordane, vama još jednom hvala na vašim komentarima. Hvala lijepo i hvala još jednom HRT-u koji prenosi tradicionalno ovaj miting. To puno znači hrvatskom plivanju. Poštovani gledatelji, doviđenja i ostanite uz program Hrvatske televizije.